40. pitanje, zastupnica Ermina Lekaj Prljaskaj i postavlja ga ministru vanjskih i europskih poslova Gordanu Grliću Radmanu. Izvolite. Hvala lijepa. Poštovani ministre, u potpunosti podržavam sva vaša zalaganja kao i kontinuirane napore Vlade RH da jugoistočna Europa postane prostor stabilnosti i prosperiteta. Stoga bi ovu prigodu iskoristila da vam uputim pitanje vezano za određene probleme s kojima se suočavaju pripadnici hrvatske nacionalne manjine na Kosovu. Naime, nastavnici u osnovnim školama koji su zaduženi za edukaciju hrvatske djece taj proces ne provode prema školskom programu RH. Stoga moje pitanje glasi: kada će hrvatska djeca na Kosovu početi pohađati nastavu iz predmeta hrvatski jezik i književnost te hrvatska povijest i to na standardnom hrvatskom jeziku? Hvala. Izvolite ministre, odgovor. Hvala vam lijepa uvažena zastupnice. Drago mi je da evo iako vi kao predstavnica albanskog naroda, ali da pokazujete baš taj senzibilitet i za najstariju hrvatsku dijasporu, to je Janjevo, Vrnavikolo, Letnica koje su već toliko male nažalost da gotovo da i nema te nastave i ona se nažalost zbog skromnih mogućnosti odvija temeljem nastavnog programa Srbije. Međutim, evo baš nedavno je bio i moj kolega ministar Fuchs 24. listopada, posjetio je hrvatsku zajednicu, posjetio je i nadležne predstavnike nadležnih institucija i dogovorili su određenu suradnju. Budući da je to znate 15-ak djece koji bi trebali dobiti i naravno i obrazovne materijale i u suradnji sa Carnetom dogovorena je donacija od 17 prijenosnih računala te interaktivna ploča, a onda će se nastaviti naravno za hrvatski jezik, međutim nastavit će se i sa slanjem određenog obrazovnog materijala i za druge predmete, ne samo hrvatski jezik nego zemljopis, povijest i tako dalje, koje sve ono zapravo što uče hrvatski đaci u Hrvatskoj. U Janjevu samom je negdje oko 160 ljudi, to je 50-ak djece. Također postoji i u Prištini na Filozofskom fakultetu mogućnost učenja hrvatskog jezika, ali naravno naša je ustavna obveza brinuti o Hrvatima izvan RH, tako da smo već prije 2 godine kad sam bio u posjetu Kosovu, tada sam posjetio zajednicu, hrvatsku zajednicu u Janjevu i od tog trenutka kada sam prenio naravno cijelu situaciju u Janjevu i potrebu da djeca, hrvatska djeca budu uključena isto tako i ne samo u nastavni, ali naravno i socijalni život sa svojim sunarodnjacima u Hrvatskoj smo ih odlučili uključiti u malu školu hrvatskog jezika i kulture. Tako da odlukom Vlade od 28. svibnja 2021. godine svake godine šaljemo tu djecu iz Janjeva i okolice u dječje odmaralište u Novom Vinodolskom i tako je bilo prošle godine, pretprošle godine i tako će biti naravno i ove godine. Također postoji vrlo aktivna udruga Sveti Nikola u Janjevu i postoji ta udruga koju financiramo i njihovi projekti, već do sada je isfinancirano 320.000 kuna, kao što isto tako za djecu za odmaralište u Novom Vinodolskom 230.000 kuna. Prošli petak u Parizu sam sreo s predsjednikom Vlade Kosova Albinom Kurtijem i dogovorili smo da ćemo zajedno u narednom razdoblju ponovno posjetiti Janjevo i vidjeti koje su njihove potrebe. Tu ima i tako nekih situacija sa nadgrobnim spomenicima gdje hoćemo da oni svećenici koji jesu Hrvati da se
da ostanu natpisi kako je i naravno i zapisano prethodno jer je bilo nekakvih drugih tu pokušaja da se njihova imena falsificiraju. Ali u svakom slučaju Kosovo očekujemo da u Ustavu unesu i Hrvate kao manjinu. Hvala lijepa. Izvolite očitovanje. Zahvaljujem na vašem odgovoru. Naglašavam opet da sam svjesna da Vlada RH poduzima maksimalne diplomatske i financijske napore kako bi pomogla hrvatskoj zajednici na Kosovu. Međutim, smatram da je ovo pitanje jako važno za očuvanje identiteta ove zajednice na Kosovu, te vas molim u suradnji sa Vladom Republike Kosova da poduzmete sve potrebne mjere da se očuva ova zajednica na Kosovu. Hvala.